Dragi moji ljubitelji prirode, dobrodošli. Danas, novi cilj, novi vrh, vrh broj 76, Veliki Zavižan. Visok je 1676 metara i nalazi se u regiji broj 11, Sjeverni Velebit, po klasifikaciji Hrvatskog planinarskog saveza. Mi krećemo, nema tu sad nekog naselja, ali poznati je planinarski dom Zavižan, znači kod parkirališta, kod Zavižana u Nacionalnom parku Sjeverni Velebit, tamo negdje ćemo stići, to je Ličko-senjska županija i onda krećemo do Velikog Zavižana. Očekujemo velike su visine, iznad 1000 metara, ali očekujemo dobro vrijeme, ipak ljeto je pa neće vjerojatno biti prehladno. Evo, sad kao inače da vidimo gdje smo se to parkirali i krećemo u obilazak. Pa da vidimo. Ruta, evo ga, ovim putem dolazimo ovdje cestom od Svetog Juraja prema Krasnom. Tu negdje skrećemo, idemo ovdje u Nacionalni park Sjeverni Velebit. Tu negdje ulazimo i parkirat ćemo se ovdje kod Dom Zavižan, znači kod parking, kod doma na Zavižanu. I onda idemo pješke tu, pokraj kapelice Svetog Ante do vrha. Očekivano vrijeme hoda 1 sat i 18 minuta, 3,41 km, 150 metara gore i 150 metara dolje. A već vidimo slike otprilike, kako će to izgledati. Profil uspona, početni dio je čak malo spuštanje, blago, 0 do 2%, minus. I onda ovdje negdje počinje uspon, 23, 28, evo tu je jedan kratki dio, ali strm, 28%, tu je veliki uspon i dolazimo do vrha, te povratak. Većinom je 2,12 km planinski planinarski put. Dio je planinarski put, dio je put, evo ovdje je vjerojatno neka cesta makadamska ili nešto, 1,16 km. Evo, to je znači ruta, od opreme uzet ćemo litru i pol vode, kratko je, 3 km, znači 1,5 km u jednom smjeru. Uzet ćemo znači naše gojzerice, uzet ćemo planarske hlače i jaknu u torbu za svaki slučaj da ne dođe do promjene vremena ili možda puše vjetar i tako. Velebit je pa moramo se pripremiti. Evo, to je to, pa da vidimo gdje smo to sad tu stigli na parking i da vidimo rutu koju ćemo ići. Evo, pa krećemo. Tu smo, evo ga, stigli smo, parkirali smo se na ovom velikom parkiralištu kod doma na Zavižanu. Vidite, tu smo se parkirali. Evo, sad ću ja pokrenuti navigaciju. Evo ga, sad ćemo. Tu. Današnji cilj, Veliki Zavižan, vrh broj 76, vidite, 1676 metara, evo, navigation, i krećemo, evo, ovdje s parkiralištem. I sad, evo ga, idemo. Ovdje od parkirališta. Zona za pješake, vidite, info tabla. Bukva. I sad idemo prema Velikom Zavižanu, pa vidimo se kod prve zanimljivosti. Dolazimo do kapelice Svetog Ante, evo prva zanimljivost. Malo vidite u pozadini Velebit. Evo jedna spomen ploča u cesti. Asfaltirali su Hrvatske šume i uprava šume Senj. Ovdje gore vidite planinarski dom Zavižan. Vidite ovo crveno, lijevo od stijene. I ovdje su nekakve info ploče, pa ćemo pogledati o čemu se radi. Evo,
Imate pogled na Velebit u pozadini. Bijele stijene, spektakularno. Info ploča, sve teče, sve se kreće. Pauzirajte, pročitajte, kao i uvijek, ako vas zanima. Još jedna ploča. Velebit pred vašim očima. Još jedna. Geološka povijest Velebita. Evo spomenik. Ili neka skulptura od kamena. Geološki presjek, nešto tako. I prošlost u sadašnjosti. Evo ovdje o skulpturi, da. Vapnenci, znači to predstavlja kakav je reljef, kakvo je to. To ovaj kao spomenik predstavlja. Vidite, znači to je povezano, pauzirajte i proučite ako vas zanima reljef. A mi sad idemo dalje prema Velikom Zavižanu, ovom stazu. Dolazimo do ulaza u Velebitski botanički vrt. Evo, tu se ulazi u botanički vrt na otvoreno. S tim da mi sad nećemo ulaziti, razgledavati. Imate u jednom drugom videu kod posjete vrhu Balinovec. Balinovac, tako nešto. Možete vidjeti botanički vrt. U tom videu smo obišli cijeli ovaj botanički vrt. Evo ovdje su neke info table. A tu je još informacija o Velebitskom botaničkom vrtu. Možete pročitati. Druga tabla. I treća tabla. Ovdje. Mi sad idemo ovdje prema Velikom Zavižanu. 50 minuta piše. Ovom stazom gore. Ovom stazom gore. A ovdje dolje se još nalazi WC. Evo ga. Znači to vam je ovdje na Velebitu. Ulaz u botanički vrt. I sad idemo u Veliki Zavižan. Planinarski dom 15 minuta, Premužićeva staza. Znači ovdje samo ravno počinje Premužićeva staza. Poznata ovdje na Velebitu. A mi sad idemo ovdje prema Velikom Zavižanu. Hodamo, evo ga, ovdje se desno ide za botanički vrt, a ravno se ide na vrh. Znači ovdje počinje posljednji onaj uspon, najveći na vrh. Još to i onda smo gore. Nema baš neke zanimljivosti, tako da nema puno za snimanje. Ima lijepa predivna priroda, kamenje, crnogorično drveće, razne vrste biljaka i raslinja. Baš jako puno vrste i tako. Evo ovdje sad počinjemo, znači, taj završni uspon. Na vrh vidite i oznaku. Penjanje. Idemo sad do vrha. Da, evo nas, Veliki Zavižan. 1676 metara. Vidite ovdje na kamenu piše. Evo, ovdje je ormarić. Ništa ima unutra, prazan, ništa. Ne možete se upisati. Ovdje je žig na kamenu. Vidite ovdje gdje piše KT, kontrolna točka. Evo, žig, Veliki Zavižan, 1676 metara. I sada vidimo malo okolicu Velebit. Evo ga. Vidite dole. Dolje pogled prema jugu. Bijele stijene.
Vidite. Pogled na istok. Ovdje gore neki radar. U šumi. Vidite na vrhu. Planinarski dom Zavižan. Evo, odavde ga vidimo, super. Nasuprot nas. Pogled na Kvarner. Znači, sad idemo prema sjeveru. Vidite Kvarner. Krk, Baška Voda. Udolina, ova u sredini. Pa pogled na zapad. Tu su razni otoci. Da. Tamo se može isto do ovog kamenja, pa ćemo otići tamo, tamo će se još ljepše vidjeti more. Evo, vidite otoci. I opet pogled prema jugu. Velebit. More u daljini, desno. A ovdje su te ponikve. Kolike su tu udubine. I razni kukovi. Tamo negdje je Gromovač, jedan vrh. I jedan od tih vrhova je vjerojatno Pivčevac, samo ne znam ko je ispred nas. I opet Zavižan. Evo, sad ću ja uzeti žig, slikam se i onda idemo tamo vidjeti more. Pokazat ću vam more i onaj pogled. Evo ga, ovo je pogled, najbolji pogled na more. Nadam se da uživate. Dolje, Goli otok, ja mislim. Ono naselje Ravno je na Rabu. To je sjeverni dio otoka Raba. I ove bijele stijene, to je Rab. Ovaj otok. I sad ovdje dolje, na jug, već počinje Pag. Mislim da je ono Pag u daljini. Otok Pag. I ovo je Velebit ovdje bliže. Bliže kod nas. Ovdje nema baš pogleda. Sad malo niže. I ovdje opet radar i planinarski dom Veliki Zavižan. A ovdje je najljepše pogled na zapad. Na otoke Krk, Goli otok, Rab, i tamo u daljini se čak vidi, a ja mislim da je Mali Lošinj, ali nisam 100% siguran. Mali Lošinj i još dalje čak dijelovi Istre, Lučke, ako je to to, ne znam, ili možda neki drugi otoci. Kroz izmaglicu se to vidi, nije baš da je vidljivost savršena. Spektakularno. Veliki Zavižan vam je ovdje dosta blizu od doma planinarskog, tako da jako je lagano doći. Nije niti toliki napor, kratko je. Lijepa šetnja, znači ako već ne možete neke druge vrhove posjetiti, Veliki Zavižan sigurno.
Možete. Pa dođete tu i ovdje gore na vrhu uživate. Ova bijela stijena, mislim da je to gromova, ovaj, ne gromovača, nego balinovac. Ova bijela stijena je balinovac. Taj vrh isto imamo posjećen i pogledajte. Popeli smo se po desnoj strani na tu bijelu stijenu, a spustili smo se točno po ovoj sredini, po ovoj usjeklini. Dolje vodi staza, skroz dolje. I onda još niže i onda počinje botanički vrt. Znači, taj vrh smo posjetili, bili smo na njemu, na toj bijeloj stijeni ispred nas. Tako da, pogledajte i taj video. I to je to, evo ga. Napuštamo Veliki Zavižan. Još jednom da vidite sam vrh. Evo, tu smo natpis. 1676 metara. Kutija, evo ga. Znači, napuštamo. Pogled na more. Krk. I vraćamo se istim putem kojim smo stigli, dolje prema planinarskom domu. Vidite dolje gdje je završen. Po ovoj stazi. Ovdje na samom vrhu je malo strmo, ali nije prestrmo. A dolje početni dio je nešto blaži. Idemo kroz ovo zimzeleno raslinje. Malo ću vam još snimiti, ali ovdje kamen je dosta strmo. Moram paziti da ne padne. Kako to izgleda? Sad ko da se spuštate sa mnom, evo. Vi imate priliku gledati isto spuštenje. Evo ga. Dalje. Evo ga. Se baš lijepo vidi koliko je kamenja. I skroz dolje kroz ovo raslinje vodi staza i spuštamo se prije dolje. Evo ga. To je to, pa vidimo se. A vjerojatno dolje kod one stazice, kad dođemo skroz do dolje. Evo, pa idemo, spuštamo se. Evo ga, spustili smo se znači s ove gore neke male šume. I opet prolazimo pokraj ovih infotabli. I ulaza u botanički vrt i tu gore ćemo proći opet pokraj one kapele. I vraćamo se do parkirališta. Evo, pa sljedeće je kraj parkiralište. I evo ga, završili smo vrh Veliki Zavižan. Evo nas na parkiralištu. Vidite? Evo, tu smo. Znači, gotovo, sad ćemo zaustaviti navigaciju. Evo, sad vidite i mene. Tako. Evo ga, vidite, stigli smo na početak. Nisam vam na vrhu pokazao, ali vidite ova crvena crta, to je kud smo hodali. Gore Veliki Zavižan se vidi. Kako mi okreće. Da se najljepše vidi. Sad idemo stop. Finish and save. Se zaključio, hiking yes, skip. To je to, vrh broj 76. Vrijeme hoda 1 sat, 3,39 km, 3,4 km na sat. Evo ga. 150 metara gore i 170 dolje. U biti isto.
profil uspona. Da vidite. Prvo se spuštamo i onda ide jedan malo veći uspon. Evo. Finish. Znači to je to, Vrbro je 76, veliki zavižen, obiđen. Evo, ako vam se svidjelo, ako ste uživali u pogledu na more, u spektakularnim bijelim stjenama Velebita, lajkajte ovaj video, pretplatite se, pogledajte još mojih videa, posjete svim hrvatskim vrhovima, znači u Hrvatskoj planinarskoj obilici gdje ja obilazim sve vrhove. Ako možete, imate dolje u opisu videa link, donirajte koji euro, kunu ili dolar. Skupljam za Južnu Hrvatsku, znači da bi posjetio Dalmaciju, dalmatinske otoke, to skupo je trajekt, cestarine, smještaj. Ja sam inače iz Hrvatskog Zagorja. Sve to trebam platiti. Tako da ako možete, donirajte koju kunu ili euro. Evo, to bi bilo to za danas i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!